Ovako je sinoć u Zagrebu na večer Imoćana protekao prvi samostalni koncert Ivane Kovač. Iako je pred nastup imala veliku tremu, pokazalo se da je strah bio neopravdan. Da ju je sinoć mogao gledati otac Mišo, bio bi ponosan na svoju kći. Moram te pitati, kak ti je tata? Tata je super, tata je dobro, Bogu hvala. Nakon pjevanja u magazinu, ova 33-godišnja pjevačica počela je vlastitu solo karijeru. Iako već neko vrijeme slobodno krstari estradnim vodama, klasičnu tremu još ne može izbjeći. Naravno, jer ja uvijek imam tremu, ja sam tremaroš i to je poznata stvar. Tata ti zapravo daje savjete često. Kako je on pobjeđivao tremu? Jel ti dao neki savjet vezan uz to? On nema tremu. On nema tremu, znači, nema ni savjet za te. Nema ni savjet za mene, ali kad mu kažem, onda mu, ma šta će ti, znaš, ono, šta imaš, ima tremu uopće, kakve su to glup, njemu je to, ne razumi. Dok je gledate, jasno je da jabuka ne pada daleko od stabla. Pokreti, mimika, često obraćanje publici. Sve je tu. A kad je slušate kako pjeva, nije vam jasno zašto se i ranije nije primila mikrofona. Naime, kao djevojčica ili kako su je zvali Mišina mala, govorila je kako nema šanse da ikad igdje zapjeva. Općenito taj svijet mi je bio katastrofa samo iz mog straha od ljudi. Zato imam sad tremu i uvijek imam tremu, ali nekako je pobjedim, ja se strašno toga bojala i uvijek sam našla kako on sam može doći tamo pred nekih 10.000 ljudi i praviti se ko da je, ne znam, doma ono sidi i pije kavu. Prvi album Ivana je povjerila dobrom duhu hrvatske estrade Draženu Zečiću, pa dok se kvota vlastitih pjesama dostatnih za jedan dobar koncert ne ispuni, ja ću ići single po single, znači pustit ću svaki single vani. Ivana će publiku zabavljati sve samim hitovima. Da, to je bilo dobro da razjasnimo što u stvari Ivana pjeva danas. Počnem tek 3 svoja singla, odnosno 4, ne mogu odraditi koncert sa 4 singla. Znači tu je Stari magazin, to je neka priča koja se nadovezala na mene jer sam bila u magazinu. Tu je Mišo, jer imam biološko pravo, Zeko jer mi radi album, ima Vuce, ima Peja Kovača, znači to je ona čista dalmatinska glazba. Ima Jelene. Iako je šarma ne nedostaje, kreativnost, a osobito pisanje pjesama, zasad je prepustila drugima. Pasti kao nešto probala, ali mislim, ima previše doriba tih tekstopisaca, ono, možda jednog dana. A kada je pitate o čemu će uvijek pjevati, spremno odgovara. Ljubav se može opisati na 10 miliona načina i to je ono neiscrpna inspiracija ljudima, tako da ljubavna. A kako bi svoju ljubav opisala? Svoju ljubav? Pa nisam baš, eto, zato što kažem da neću pisati tekstove jer ne mogu naći te riječi s kojima. Nemam taj... Pa dobro, imaš dečka, ne? Pa imam, ali ne treba znaš da sam riječita. Znaš, ono, nisam riječita, ne mogu prenijeti svoju emociju. Sad još ne. Možda zato što mi je prelipo, znaš. Kad bi bila ostavljena, onda kad je čovjek u depresiji, tužan i jadan, onda te pisme najbolje ispadaju, ali to još nije vrijeme kod mene, pa hvala Bogu. Po onom što smo vidjeli, činjenici da surađuje s Draženom Zečićem i da već sad ima mnogobrojnu publiku koja ju naprosto obožava, uvjereni smo da najbolje od Ivane tek dolazi. Pozdrav ekipa!